Jesi bio s Marinom? Ne, vidjeli smo se jučer. Nemoj me dirat, molim te. Zašto? Rekla sam ti da je prekasno. Odi s tatom na Vis, molim te. I ne vraćaj se dok nisi bolje, okej? Okay? Ale ne bih teba, što je bilo? Mogu s tobom. Nisam mu rekao da sam jutros vidio bivšu. Koju bivšu? Babalu. Što ti je s licom? A što ti radiš ovdje? Tu sam sa dečkom. Ovako te molim, kao prijatelj. Malo se razmijedim. Znaš šta, ja sam na tom brodu završio samo zato što sam se brinuo za sebe. Brinuo si za me dok si karao, jel? Da! Pička ti matri, ubit ću te, mamu ti jebe! Sorry, but what happened to your face? It's